Obožavam proljeće jer tada imamo brdo crvenog voća, a meni je najdraže voće baš jagode. Tu smo došli u Brezovicu, u nasad jagoda i sad ćemo pokupiti najsočnije jagode u redu. Hej, bog, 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 bog. Di si? Ti pa si evo, glavni za ove jagode tako ovdje. Tako je, da, ja sam glavni tehnolog za OPG Jurić. Trenutno smo u berbi. Kakva je godina ovdje? Dobra je godina s obzirom na situaciju da smo imali puno lošeg vremena i hladni treći, četvrti mjesec. Ali evo, berba je sad u punoj snazi. Jagode su mi jedne od najdražih. Imam par super kombinacija koje radimo i u restoranu. Kako iskoristimo i sa kolačima i s nekim sorbetima. Došli si na pravo mjesto. Koje vrste jagode ovdje ima? Mi primarno imamo Clery i Jolly. Koja je slađa? E, naša. Ove jagode možemo jesti ovako, netom ubrane? Da pače, naš OPG je u sustavu Global Gapa i bez tog certifikata ne možemo plasirati našu jagodu u Lidl. Pa to je krasno. Znači i tu je ekologija se poštuje, tako je. Naše zdravlje. Na tržištu se onda nađe zdravi, siguran proizvod. Ima koza, bit će mlijeka i sira. Hej, David. Hej, bog, Alex. Bog. Evo ti ova mala jedna kozica, vidiš. Prekrasne koze imaš. Ovdje imamo možda 60 komada, međutim, radimo kooperaciju otkup mlijeka, ali nam je cilj ponovo vratiti se na nekih 200 koza. To kozarstvo stalno raste i potencijal je u Hrvatskoj veliki. Je li cijela obitelj u tome? Pa je, još ovaj, curice su 16 godina, Gabriel je full u tome, on je zaposlen u tvrtki, ujedno uz to i studira, ali on za da to nastavi i to mi je jako drago. Hoćete mi pokazati ostatak gospodarstva? No, može, evo. Na pusica, reci. Ovdje krasno miriše. Recite me, koje vrste sirova ovdje imamo? Sve su sirevi od kozijeg mlijeka. 100% znači, kozije, samo kozije, 100% kozije mlijeko. Mi smo već 20 godina u tome i u toj zdravoj priči. Na kozije mlijeko nitko nije alergičan. Znači, kozije mlijeko je apsolutno zdravo za svih nas, od male djece do starih ljudi. Znači, kozije mlijeko uz magareće mlijeko je najbliže materinje mlijeku i ono je brzo probavljiva, visokoproteinska namirnica. Koliko vrsta proizvoda od kozijeg mlijeka radite? Znači, radimo mlijeko kao mlijeko, sirut kao od kozijeg mlijeka, jogurt, kefir, koziju u fetu, skutu od kozijeg mlijeka, mlade sireve, sir sa tartufima, sir sa crnim vinom, sir sa orasima, ovako polutvrde sireve. Čekaj, gdje to mi sve možemo naći? Gdje toga ima? Evo, većina naših proizvoda možemo u Lidlu naći. Znači, mi smo Lidl partner od samog početka u Hrvatskoj i oni nas podržavaju. Svaka čast. Idemo mi probati one druge proizvode. Može. Ovo je skuta. Skuta od kozijeg mlijeka. Možda krenuti prvo sa skutom, ona je najnježnija. Ona je nježna, neslana, visokoproteinska, ono bez masti, baš za takve mišiće. Mlade, a? Mislim da ću i od ove skute napraviti neki desertić. Ovo je savršeno. Savršeno. Ja sam izabrao ovu prekrasnu skutu koju ću kombinirati sa jagodama, a da malo sve zasladimo, napravit ćemo jedan fini karamel. Pazi vamo. Za karamel nam treba malo vode. Kad voda malo zakuha, dodat ćemo šećera, oko 200 grama. Kad radite karamel, bitno je da ne miješate sa žlicom ili pjenjačom, nego samo ovako malo mučkate dok se skroz ne rastopi šećer. Kad se šećer rastopi, počet će karamelizirati. Dok karamel ne dobije onu krasnu zlatnu smeđu boju, ja ću narezati malo skute. Znači, ovdje nećemo puno utjecati na ove prekrasne proizvode. Sve što je treba, naši su ljudi s OPG-a napravili već u štali i u sirani. I evo, sad je savršen trenutak za dodati malo vrtnja. Jagode ćemo začiniti sa malo šećera i papra. Sad neko bi rekao papar, to definitivno ne ide uz jagode, ne bite vjerovali kako paše. Pola žlica šećera bit će dosta, jer su onako slatke kod uša. I dobro popaprite.
i garnirat za malo svježine sa listićima menta.